Alisa u zemlji čuda. Jednog dana Alisa je krenula na izlet. Umorna nakon dugotrajnog pješačenja zaspala je pored nekog stabla. Iznenada Alisa ugleda zeca kako trči. Kako je lijepo odjeven, kao da ide na neko slavlje. Poći ću za njim. Pratila je zeca koji je stalno trčao, sve dok nije stigao do rupe u drvetu i ušao kroz nju. Alisa, ne razmišljajući puno, učini isto. Međutim, počela je padati i padati. Tako je dospjela do jednog prelijepog vrta u kom su cvjetoljubi je pozdravljali jer su željeli postati njeni prijatelji. Alisa je nastavila šetnju zemljom čudesa. Usput, na čaj su je pozvali neki neobični stvorovi. Alisa se stalno raspitivala za zeca i na kraju odustala od toga da ga nađe. Međutim, iznenada opet ga je ugledala kako trči i ona potrča za njim. Ovog puta mi neće pobjeći. Trčeći za zecom, Alisa je stigla na neko čudno slavlje kome je prisustvovala kraljica srca. Tamo je bio zec. Kraljica je strogim glasom rekla: "Ovu djevojčicu treba uhapsiti." Čuvši to, Alisa se prepade, ali probudila se. Shvatila je da je sve to bio san i da je još uvijek tamo gdje je zaspala. Čarobnjak iz Oza. Jednog dana Marija je sa svojim psićem otišla u šumu da se tamo igra. Iznenada puhne jak vjetar, podiže je u zrak i odnese do neke lijepe i neobične zemlje. Tako su Marija i njen psić naišli na strašilo koje je plakalo jer ne može biti kao djeca, ne može čuti ni vlastito srce. Strašilo je zamolilo djevojčicu da ga odvede do velikog čarobnjaka iz Oza, koji bi mu mogao pomoći da mu srce zakuca. Nešto kasnije naišli su na lava koji je plakao zato što nije opasan i strašan i svi mu se zbog toga smiju. Lav je također želio vidjeti čarobnjaka iz Oza. Svi zajedno stigli su do zmije koja je bila beskrajno tužna jer joj rep ne zveči. Marija je i nju pozvala da im se pridruži i da svi zajedno idu kod čarobnjaka. Naposljetku stigoše do zamka. U nadi da će čarobnjak iz Oza znati rješenje za svačiju nevolju. Shvatajući njihove muke, čarobnjak otvori bočicu iz koje se razvije čudesan oblak. Obavijeni tim oblakom, svako od junaka pomisli da mu je želja ostvarena i svi zajedno napustiše zamak čarobnjaka iz Oza vrlo zadovoljni. Marija i njen psić tako su se umorili od cjelodnevnog trčanja šumom da su zaspali pored jedne stijene i sanjali ovu čudesnu pustolovinu koju smo vam upravo ispričali. Crvenkapica. Crvenkapica je bila slatka djevojčica koju su tako zvali jer je stalno nosila crvenu kapicu što je dobila na poklon od bake. Jednog dana majka ju je rekla: "Otiđi do bakine kućice u šumi i odnesi joj ovu košaricu. Pazi dobro kuda ideš i nemoj razgovarati sa nepoznatim." Crvenkapica je putem srela Vuka koji ju je upitao: "Kamo ideš, Crvenkapice?" "Baka mi je bolesna, nosim joj ovu košaricu s hranom." Vuk predloži Crvenkapici da se utrkuju, da vidimo, Crvenkapice, tko će prije stići. "Ti idi prečicom, a ja ću putem." Crvenkapica je pristala, ali ju je Vuk zapravo prevario, uputivši je dužom stazom. Kad je stigao ispred bakine kućice, Vuk pokuca.
Ko je to? Upita starica. Ja sam, Crvenkapica. Uđi, mila moja, vrata su ti otvorena. Čim je ušao, Vuk je zatvorio baku, navukao njenu spavačicu i legao u krevet. U taj čas stiže Crvenkapica. Bakice, bakice, kakve to velike oči imaš, da te bolje vidim, dijete moje. Bakice, bakice, kakve to velike ruke imaš, da te bolje pomilujem. Bako, bako, kako to tako velike zube imaš, da te bolje pojedem. Grrr. Samo što je to rekao, Vuk skoči na djevojčicu u namjeri da je pojede. U pomoć, poviče Crvenkapica. Na njen poziv dotrčaše svi zečevi iz šume. Zečići, pošto ih je bilo puno, a nijedan se nije bojao Vuka, uspjeli su savladati Vuka i osloboditi preplašenu Crvenkapicu iz njegovih kandži. Zatim su oslobodili i baku. I tako je Crvenkapica naučila da treba slušati mamine savjete, jer da je poslušala mamu, Vuk je ne bi ni napao. A Vuk, njemu više nikad nije palo na pamet da jede djecu. Gulliver među liliputancima. Gulliver je bio zdrav dječačić koji je dobro jeo i zato je brzo rastao. Volio je putovati, pa je nekoliko puta otplovio velikim brodovima u potrazi za pustolovinama. Jednog dana ponovo je otplovio, ali se nasred okeana digla snažna oluja. Brod je potonuo, a Gulliver se našao sam u moru. Jedva se spasio držeći se za dasku. Valovi su ga danima nosili. Naposljetku je ugledao lijepi otok, a kad je doplovio do obale, odmah je primijetio da je na otoku sve maleno. Baš je lijepo. Sve je tako malo i slatko. Ali samo što je stao na otok, na njega su se bacili nekakvi čovječuljci koji su ga vezali konopcima i čuvali da ne pobjegne. Stražari su ga danima čuvali. Kad su čovječuljci shvatili da Gulliver nije opasan, pustili su ga i odveli do kralja. Kralj mu je rekao: pustit ću te na slobodu ako nam pomogneš. Šta trebam učiniti, vaše veličanstvo? Gusarski brodovi svakodnevno napadaju naše lađe i naše obale i mi ne možemo živjeti u miru. Moramo pobijediti gusare. Veliki kralju, imajte povjerenja u mene. Gulliver je kao od šale vadio iz mora gusarske brodove, a gusari su bježali glavom bez obzira. Gulliver je pobijedio gusare, ali liputanci su mu priredili svečani doček. Donijeli su mu cvijeće i lijepe poklone. Kralj je bio zahvalan Gulliveru što ih je oslobodio gusara, pa je zato on oslobodio Gullivera. Naredio je da se za Gullivera napravi novi brod koji se liputancima činio velikim. Marljivo su radili i napravili brod, ali su bili žalosni što im odlazi prijatelj. Gulliver nije mogao ostati jer je se želio vratiti u svoju zemlju. Ipak obećao je da će ih posjećivati. Hrabri krojač. Krojača iz naše priče muhe nisu ni trena ostavljale na miru. Jednog dana ću se tako naljutiti, pa će sve ove muhe dosadne saznati ko sam ja, govorio je mladi krojač. I taj dan dođe. Toliko se mladi krojač naljutio da je uzeo muholovku i odjednom pogodio 7 muha. I jednim udarcem ubio sam ih 7, uzviknuo je sav sretan. U tom trenutku 2 starice su pričale o divu zvanom Tupa glava. Pošto su bile nagluhe, shvatile su da je krojač jednom ubio 7 divova. O tome se pročuo glas. Glas je došao i do kralja. Kralj naredi da mu dovedu mladog krojača. Tražio je od njega da ubije diva Tupu glavu. Mladom krojaču ništa nije vrijedilo. Nije vrijedilo objašnjavati.
Svi su ga već smatrali najhrabrijim među hrabrim. A kad je stigao do zamka i ugledao diva tupu glavu, puau, baš je golem. Zato i pojede sve što ljudi posiju. Kako li ću ga samo savladat, da mi je znat. Krojač je stao razmišljati o tome i zaključio da je najbolje da divu sašije u usta. Tako neće moći jesti i ubrzo će izgubiti snagu. Da bi ostvario svoju zamisao, krojač je morao sačekat da div zaspe. Sutradan ujutro kad je div htio doručkovat, ustanovi da ne može zinut. Šta je ovo, pitao se. Bio je toliko jak i velik, ali tupoglav i glup, i nije znao da sam sebi može odvezati usta. Tada je krojač izašao iz svog skrovišta i obećao divu da će ga osloboditi samo ako se javno ispriča kralju. Div je obećao da nikad više neće jesti ništa tuđe. Tako je i bilo. Čokoladna kučica. Siromašni drvosiča živio je u šumi sa ženom i dvoje djece, Ivicom i Maricom. Jednog dana maćeha je rekla njihovom ocu da djecu trebaju ostaviti u šumi kako bi više hrane ostalo za njih dvoje. Ne razmišljajući mnogo, otac posluša svoju ženu i odvede djecu u šumu. Međutim, Ivica je bio pametan dječak. Sjetio se da putem prosipa mrvice kruha i tako označi put kako da se vrati. Prošla je noć i pred zoru djeca su potražila mrvice, ali ih nisu našla. Ptice su ih pojele. Počeli su lutati šumom i poslije dugog pješačenja stigli su do jedne lijepe kućice. Pogledaj, Marice, pogledaj kako je lijepa ova kućica. Kad su se približili, vidjeli su da je kućica napravljena od bombona i čokolade. A pošto su bili jako gladni, odmah su počeli jesti opeke od čokolade. Iznenada se začu glas. Šta se to ovdje događa? To je bila zla vještica koja je napravila kuću od slatkiša da bi privukla djecu i potom ih pojela. Tako su Ivica i Marica upali u njezinu zamku. Vještica je Ivicu zatvorila u kavez sa puno kolača da bi se udebljao i da bi bio slasniji zalogaj. Maricu je držala u kuhinji da joj pomaže. Nju je namjeravala pojesti kasnije. Prolazili su dani, a Ivica nikako da se udeblja. Vještica, izgubivši strpljenje, odluči da ga skuha i pojede. Marica se jako prepala zbog onoga što je vještica spremala, ali je ipak uspjela savladati strah i u trenutku vještičine nepažnje gurnuti nju u lonac sa vrućom vodom. Tako su se Ivica i Marica riješili vještice. Pobjegli su što su brže mogli i uspjeli pronaći put do svoje kuće. Otac ih je vrlo lijepo primio jer je ipak shvatio da je maćeha bila zla. Od tada su Ivica i Marica i njihov otac živjeli sretno. Kralj žaba. Bio jednom jedan kralj koji je imao prelijepu kćerku. Ona se satima igrala zlatnom lopticom u vrtu zamka. Jednog dana loptica joj pade na dno jezera i rastuži prelijepu princezu. Zašto plačeš, princezo? Upita je žaba, pomaljajući svoju ružnu glavu između cvijeća. Loptica mi je pala na dno ovog jezera. Nemoj plakati, ja ću ti pomoći. A što ćeš ti meni dati ako ja tebi donesem lopticu? Dat ću ti što god hoćeš, brzo odgovori djevojčica. Žaba zaroni i odmah potom izroni noseći zlatnu loptu među nogama. Evo tvoje loptice, reče žaba. Želim biti tvoja prijateljica, jesti iz tvog tanjira i spavati u tvojoj sobi.
Svakako, da, svakako, reče djevojčica i pobježe. Ona je zapravo mislila samo o tome kako da vrati svoju lopticu, a uopšte nije namjeravala ispuniti obećanje koje je dala žabi. Ali prvo što je princeza vidjela sutradan kad je ustala bila je žaba. Idi odavde, neću da te vidim, reče princeza žabi. Došla sam, odgovori žaba, da ispuniš obećanje koje si mi dala. Ostajem s tobom. Čuvši za sve to, kralj objasni svojoj kćerci da ona mora ispuniti ono što je obećala. I tako žaba ostade u zamku. Sjela je za sto pokraj princeze i počela jesti iz njenog tanjira. Djevojka nije mogla progutati ni jedan zalogaj. Žaba joj reče: dosta sam jela. Sad me odvezi u svoju sobu da malo odspavam. Princezu je to toliko naljutilo da je uhvatila žabu, podigla je uvis i svom snagom tresnula o pod. Čim je dodirnula tlo, žaba se pretvori u zgodnog mladića. Zapanjena, princeza ga upita tko je on, a mladić odgovori da je kralj jedne daleke zemlje. Još davno začarala ga je vještica, pa je morao živjeti kao žaba sve dok ne prođe djelovanje vještičine čarovije. Dvoje mladih su se zavoljeli i oženili i godinama živjeli sretno kao kralj i kraljica. Krpene lutke. Draga djeco, vas sigurno oduševljavaju elektronske igračke i lutke koje hodaju i pričaju. Ali stari lutkar nije to primijetio. On je i dalje pravio lutke na starinski način, od raznobojnih krpa i strugotine. Ali su lutke izgledale tužno sa tim njegovim zakrpama. Zato ih djeca nisu voljela. Šta će biti sa mnom ako ne budem prodavao svoje igračke? Jadao se lutkar. Igračke su stajale na polici, niko ih nije gledao, a lutkar ih je izrađivao sa tako puno ljubavi i umijeća. Dani su prolazili. Jedne noći kroz prozor je ušao mali vilenjak i sažalio se nad dobrim djedicom i njegovim igračkama. Čarobnim štapićem dodirnuje redom sve igračke. U tom trenutku nestalo je strugotine, nestalo je zakrpa. Lutke su živnule, presretne što imaju pravo srce koje im kuca u grudima. Kad je sutradan ustao, lutkar je s nevjericom gledao čudesne igračke. Njegove su igračke zaista bile najljepše na svijetu. Djeca su se sada otimala o igračke, a lutkar ih je prodavao jer je djecu jako volio. Vilenjak je bio zadovoljan što je pomogao vrijednom djedici. Neustrašivi Ivica. Živio jednom jedan veoma jak dječak koji se hvalio svojom neustrašivošću. Zbog toga su ga zvali Neustrašivi Ivica. Da bi dokazao svoju hrabrost, Ivica se jedne noći uputi prema šumi užasa, da tamo prespava, jer se on ničega nije plašio. Sutradan je krenuo prema zamku Jeze, da tamo provede 3 dana i 3 noći. Znao je da onaj ko to uspije dobija kraljevu kćerku za ženu. Prve noći pojavilo se puno duhova, ali ih je neustrašivi Ivica sve otjerao. Sljedeće noći naišao je medvjed koji je htio uhvatiti Ivicu, ali se naš junak uspio odbraniti i savladati medvjeda i svezati ga. Treće večeri suočio se sa bijesnim zmajem, ali je zahvaljujući svojoj snazi i pameti natjerao čudovište u bijeg. Zmaj je toliko otrčao po zamku da se na kraju onesvijestio i pao. Kralj, kad je saznao za Ivicinu hrabrost, pošto je taj neustrašivi mladić uistinu savladao sve prepreke, kralj ga nagradi i dade mu svoju kćerku za ženu.
Tako se neustrašiv Ivica oženio prelijepom princezom.